Ponovno tvrdim, ustavne promjene nisu rješenje i sada nakon 5 godina govoriti o njima mislim da je potpuno besplodno. Trebaju nam druge strukturne promjene, treba nam prije svega primjerice reforma porezne politike. Zalažem se za jasnu, pravednu i stimulativnu poreznu politiku i naravno reformu državne uprave koja se ne može i ne mora provesti kroz Ustav, već se može jednostavno provesti putem zakona i putem uvođenja etike u rad tih naših državnih službenika da doista odgovaraju za svoj posao.